požur kasnimo na trening. Svivi, do mene je kasnije. Ćao tata, hvala, vidimo se za 2 sata. Čekam te ovdje ispred terena. U redu. Zdravo. Tata, opet kasnimo, gdje ti je auto? Žao mi je Dušo, morao sam prodati auto. Pa tata, kako ću sad na košarku da idem? Žao mi je Dušo, nema više treninga, morao sam prodati auto da preživim. Hajmo.